Da. Svatina, predsjednica zajednice Albanaca otoka Krka, reći nešto o današnjoj svečanosti. Evo, mi kao zajednica Albanaca otoka Krka djelujemo već 5 godina. Kao što vidite, danas slavimo dan zastave, tako da svake godine se skupljamo i da jednostavno počastimo naše ljude od otoka Krka. Znači, bez obzira bio Albanac ili Hrvati, da nas vide da djelujemo, radimo. Imamo, još smo osnovali udrugu žena, evo tu je među nama, predsjednica je tu i dva vijeća, predsjednice nisu tu, nisu mogli nažalost biti, tako da tako da je još, hvala Bogu, moram reći iskreno reći da mi je jako drago nakon mukotrpnog posla što smo dobili i dopunsku nastavu na albanskom jeziku i tu je profesorica Suzana Jakupi, neka izvoli doći, ona par riječi da o našoj školi. Znači, evo tu je Suzana Jakupi. Suzana! Evo, samo malo da ona dođe par riječi da reći o školi, profesorica naša. Može. E, Suzana, dođe, samo evo dvije tri riječi koja Suzana reći za našu dopunsku nastavu koju smo dobili. Evo, Suzana, izvoli. O dopunskoj nastavi, na albanskom jeziku. A, o dopunskoj nastavi, znači ove godine po prvi puta na otoku Krku se održava nastava u osnovnoj školi u Krku. Tako da imamo dva puta tjedno, 6 sati nam je odobreno, imamo 12 učenika za sada, za početak, tako da je to sve super ispalo. Ja bih iskoristila priliku i zahvalila i ravnatelju škole koji nam je pomogao da to izrealiziramo, tako da, da mogu sada sva djeca koja su zainteresirana pohađati nastavu na albanskom. Hvala. Hvala vama. Da čujemo još predsjednicu žena. Evo vam je iza. Da čujemo još predsjednicu žena. Dobar dan. Dan. Evo, kao što vidite, zabavljamo se. Jedemo puno kalorija, iako je hladno. Samo ime prezime. Zime Kurtiši. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Ja brašno.